Prije nekoliko godina jedan snimak obišao je čitav svijet. Preko 2 miliona pregleda na YouTube-u kada su pljevaljski lovci pustili srnu u prirodu, desio se ponovo. Ponovo isti akteri, pljevaljski lovci i srna. Ovoga puta u selu Gornja Brvenica. Ekipa televizije Pljevlja bila je na licu mjesta. Predsjednik lovačkog društva Pljevlja, Rade Janjušević, ispričao nam je sljedeću priču. Prije svega da pozdravim vas i vaše gledaoce, da se zahvalim zato što ste došli da propratite ovaj jedan lijepi događaj koji se desio u lovačkom društvu Pljevlja. Sada bih krenuo od početka da ispričam lijepu priču sa srećnim završetkom. 15. ovog mjeseca na magistralnom putu Kosanica-Đurđevića-Tara desio se nemio događaj. Jedan nesavjestan vozač udario je srnu. Ona je zadobila povrede u predjelu glave, karlice, od udarca proklizavanjem po asfaltu imala je na dosta dijelova tijela ogrebotine i razderotine. Po prijavi policije, savjesnih građana, lovačko društvo Pljevlja izašlo je na licu mjesta sa lovočuvarskom službom i ukazalo je prvu pomoć srni. Tako što su je odveli u veterinarsku ambulantu Savić, gdje je izvršen pregled detaljan, sanirane su sve povrede, ukazala se adekvatna pomoć i primijenila se terapija koja je bila uspješna. Grlo srneće divljači, naravno usled nemogućnosti držanja u urbanom području, proslijedili smo u pratnju naravno lovočuvarske službe kod jednog našeg kolege Nemanje Lončara u Brvenici. On je vodio proteklih dana veliku brigu o srni i posvetio je ogromnu pažnju sa svojom porodicom i kao što ste vidjeli danas, to grlo smo i pustili u prirodu, što ste mogli jeli da zabilježite okom kamere. Iskoristio bih priliku da se zahvalim savjesnim građanima koji ovakve ili slične slučajeve prijavljuju lovačkom društvu. Zahvalio bih se i kolegama lovočuvarima na predanom radu, kao i kolegi Nemanji Lončaru koji je posvetio punu pažnju i pobrinuo se da ovo grlo ostane živo i na kraju da je pustimo u prirodu. Prije ovog nemilog događaja također desio se isto nemio događaj u mjestu Židoviće. Također je udarena srna, bili su otvoreni prelomi ekstremiteta sa unutrašnjim krvarenjem gdje nismo apsolutno mogli da pomognemo toj divljači. Ovim putem apelujem na vozače da prilagode brzinu uslovima puta i da obrate pažnju na divljač koja se kreće njima u susret ili ti prelazi put. Lovci nisu tu samo da ubijaju životinje, već se bave uzgojom, prihranom i održavanjem vrsta. U svakom slučaju, još jedan lijep gest pljevaljskih lovaca.